Došao Crnogorac u Podgoricu na pijacu pa pita prodavačicu, je li mala pošto su ti paprike? Kaže ona, 2 evra. a da ti nijesu punjene? Na takmičenju u bacanju čekića u dalj veliko iznenađenje, Crnogorac bacio najdalje. Kako ste uspjeli da postignete ovaj rekord? Alat, što dalje od mene? Riješili Crnogorci da promijene radno vrijeme. Odsad ćemo da radimo samo u srijedu, reče vođa radnika. Ima li neko pitanje? Ima. Hoće li svaka biti radna? Pita psihijatar Crnogorca da opiše sebe u 2 riječi. Lijen. Ali to je jedna riječ, pa o tome ti pričam. Šta kaže Crnogorac kada ga zovu na proslavu 20 godina mature? Kaže, pa gdje je sad zakazaše, u sred ispitnog roka. Sjede Crnogorac i Lala. Odjednom Crnogorac prdne. Lala prokomentariše, ju, izleti golub. Crnogorac će na to, ču golub, poleti soko. Zašto Crnogorci dolaze u Srbiju? Zato što su čuli da tamo nema posla. Kako Crnogorac muva djevojku? Vidiš li ti, djevojko, onaj cvijet tamo? Vidim. Pa idi ga uberi, za tebe je. Kako u Crnoj Gori zovu vanbračno dijete? Đetić neznanog junaka. Dolazi Crnogorac u kafanu i ugleda lijepu konobaricu. Reče Crnogorac. Djevojko, skuvaj mi jednu kafu ovako jaku ka ja i tako slatku ka ti. Donese mu konobarica kafu, a on se namršti i reče, djevojko, gdje se ti nije si malo precijenila. Zaustavlja crnogorski policajac auto na putu pored mora. Gleda vozač vezan, suvozač vezan, nazad djeca vezana. Policajac se iznervira i kaže, a hoćete li da se podavite za 10 eura? Sjedi Crnogorac sa svojim drugom na stadionu i gleda trku na 100 metara, gdje učestvuje njegov unuk. Veli Crnogorac. Viđi onu budalu što se vuče iza ostalih. Drug, to ti je unuk. Crnogorac. A, viđi sokola što ih počera sve ispred sebe. Sretnu se vrabac i glista u Crnoj Gori, pa kaže glista vrapcu, gdje si sokole? A vrabac joj odgovori, evo me, a gdje si ti, zmijo ljuta? Kada Crnogorac grli svoju ženu? Samo kad vozi u rikverc. Prilazi Crnogorac djevojci. Hoćeš plesat? Hoću. Aj, diži se i pleši, pusti mene da ja sjednem. Sjede Crnogorac i puž, priđe mu drugi Crnogorac pa kaže, lijep ti je taj puž. A ovaj će, ima sam ja i ljepšeg, al mi utekao. Crnogorska narodna poslovica. Ono što možeš danas, ne ostavljaj za sjutra, no za preksjutra. Zašto Crnogorac sjedi na klupi i plače? Sjeo na ekser, a mrzi ga da ustane. Udvara se Crnogorac curi. Viđu mala. Poznajemo li se nas dvoje? Ona odgovara. Ne, prvi put te viđem u životu. Veli Crnogorac. A gdje ćeš me znat kad sam po cijel dan u Mercedesu? Ulazi Crnogorac u kafić i naručuje kafu. Okrene se, a iza njega 3 djevojke, pa ih pita. Djevojke, što pijete? One mu odgovore Coca-Colu, a Crnogorac im kaže, pa gdje vam je? Oženi se Crnogorac, a 3 mjeseca nije taknuo ženu. Ode ona kod psihijatra da mu se izjada. Psihijatar joj veli, draga ženo,
Obuci crni grudnjak, crne gačice, pa malo maši bokovima, lijevo, desno i vidi kako će se zapalit. Dođe ona doma, posluša savjet, obuče crni grudnjak i gačice, ulazi u sobu, maše bokovima lijevo, desno. Kad je Crnogorac ugleda, veli: "Đe ženo, ne okolišaj, no reci, je li džed umro ili nije?" U Crnoj Gori 20.000 Crnogoraca štrajkuju zbog nezaposlenosti. Tu se slučajno nađe američki biznismen i pita jednog Crnogorca: "Jeli, što je ovo?" "Ovo ti je štrajk zbog nezaposlenosti." "Pa hajde, daću ti ja posao." Crnogorac: "Pa đe mene nađe od 20.000 ljudi." 10 crnogorskih zapovijesti. Čovjek se rodi umoran i živi da bi se odmarao. Ljubi svoj krevet ko sebe samoga. Odmaraj se danju da noću možeš spavat. Ne radi. Rad ubija. Ako vidiš nekog da se odmara, pomozi mu. Radi manje nego što možeš, a ono što možeš prebaci na drugoga. U ladu je spas. Od odmaranja još niko nije crkao. Rad donosi bolest. Ne umri mlad. Kad zaželiš raditi, sjedi i pričekaj, vidjet ćeš, proći će te. Kad vidiš da jedu i piju, primakni se, pomozi ljudima, a kad vidiš da rade, makni se da ne smetaš. Kako se na kineskom kaže Crnogorac? Li jen chi na. Porađala se žena Crnogorca. Tokom porođaja Crnogorac padne u nesvijest. Drugi put, treći put. Posle pola sata budi ga babica i kaže mu: "Čestitam, postali ste otac." "Kakvo je?" pita Crnogorac. "Žensko." Na to će Crnogorac: "Uf, dobro je, da se ne muči ovako ko ja." Povrijedi Crnogorac nogu i ode kod ljekara. Ljekar: "Ne vrijedi, polomljena je, morat ćete da stavite gips." Crnogorac: "Čuj jado, gips, mermer turi, mermer." Pita inspekcija radnika u crnogorskoj fabrici: "Koliko ljudi ovdje radi?" "Sa šefom 10. A bez šefa?" "A, boga mi, bez šefa niko." Crnogorac se obraća svojoj ženi izvaljen na trosjed: "Ženo, teško mi je gledati te kako samo radiš i mučiš se, molim te zatvori vrata od kuhinje."